Dobrodošli u podcast Mrežnica. Naš današnji gost, predsjednik je Mosta i nositelj liste ove stranke za izbore za Europski parlament, gospodin Božo Petrov. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Gospodine Petrov, idete sad u utrku za EU parlament. U isto vrijeme Most ima inicijativu o vraćanju kršćanskih temelja cijeloj Europi, ali ja vas moram pitati, je li možda već kasno da se Europi vrate kršćanska obilježja? Možda će nam trebati uskoro neka druga s obzirom na sve jače zvonce rata. Ma da, ali ja mislim da nije kasno. Dakle, ok, postoje jako ružni trendovi, sve veća i veća nesigurnost zbog zamjene stanovništva koja se ubrzano događa u Europskoj uniji. Ali ako se ovo provede, znači ako zaista ova inicijativa uspije, a ovisi o tome hoće li se ljudi odazvati, potpisati inicijativu, onda će se stvoriti zajednički vrijednosni okvir upravo temeljen na kršćanskoj baštini, koji će onda trebati prigrliti svi oni koji žele doći živjeti i raditi u Europskoj uniji. Osim toga, kada vi to ubacite, zašto je to ključno? Kada vi to ubacite u temeljne ugovore Europske unije, zamislite temeljne ugovore kao statut ili ustav. Ok, svaka zakonodavna inicijativa, svaki zakonodavni akt nakon toga treba biti usklađen sa njezinim temeljnim ugovorima, odnosno sa kršćanskom baštinom. Onda nam se ne može dogoditi ovakva katastrofalna zelena politika gdje ovi radikali, ovi lijevi aktivisti su doslovno, citiram, proglasili čovjeka virusom. Znači, mi smo štetnik, mi smo virus, bitna je planeta. Ne, ja mislim da je bitan čovjek i da on treba biti u središtu politika. E sad, od zelenih poljoprivrednih politika, preko rodne ideologije koja će se zaustaviti, do puno boljih migracijskih politika, ne ovako štetnih politika kakve danas imamo, pa do naše kulture i našeg identiteta. To će riješiti onaj trenutak u kojem se kršćanska baština upiše u temeljne ugovore Europske unije. I zato je to ključno. Ne samo da možemo zaustaviti trendove, mi zaista možemo vratiti stari sjaj Europi. Mislim, a ono što kako? Je zabavno i ono što je prelijepo, je da to pokreće mala Hrvatska. I to kao zadnja došla u Europsku uniju. Što pokazuje i da razmišljamo i o sadašnjosti i da promišljamo o budućnosti Europske unije. Kako vi mislite zapravo da to praktično se realizira? To mi ne ide u glavu. Evo primjerice sad, Europa je zadnjih godina doslovno na valu. Ljudi dolaze u Europu s drugih kontinenata, drugih vjera, koje čega. Da li bi se onda to i na njih odnosilo? Kako biste jednog, primjerice, što to znači da bismo jednog muslimana trebali europeizirati? Ne, on bi trebao prihvatiti vrijednosti koje su naše, koje su dio europskog načina života. Dakle, čemu se sramiti onoga od čega smo mi potekli ili ono što mi jesmo? Nema na svijetu niti jednog područja koji ima tu razinu osnovnih prava i sloboda i vrijednosti. Pa u ostalom, pa oni svi dolaze u Europu živjeti upravo radi toga. Pa oni se svi sele, nisu oni žrtve političkih progona i zato se zlorabi institut azila. On je smišljen trenutku kada je postojao Berlinski zid. Ovo su ekonomski imigranti. Oni žele bolje prilike za svoje obitelji. Oni žele veće slobode. Pa to je upravo stvorila kršćanska baština u Europskoj uniji. Upravo je to posljedica naših vrijednosti i kršćanske baštine. I mi to želimo čuvati. A oni upravo zbog toga i dolaze u Europsku uniju. E sada, kada mi uključimo pojam kršćanske baštine u Europskoj uniji, onda će se, kao što sam rekao, svi zakonodavni akti morati prilagoditi tome i onda će se čuvati ovakav način života kroz sve zakone koje donosi Europska unija. Znači, ako mislite, znate, sad vas moram prekinuti, oprostite, mislite onda neće biti određenih getoa po europskim gradovima? Da, morat će se mijenjati politika koje propisuje Europska unija. 80% zakona po kojima mi živimo i u Hrvatskoj i u Francuskoj definirane su zakonima koje se donose u Europskom parlamentu. Zato mi pozivamo građane da izađu na izbore. Nisu to nevažni izbori, to su jako važni izbori.
da izađu na izbore, da daju glas Mostu, jer ćemo se zaista truditi biti njihov glas tamo u Europskom parlamentu. Ali je jako bitno kakve će te zakone donositi. Oni definiraju kakva će biti migracijska politika. Današnja migracijska politika. Hrvatska po zadnjem ovome aktu o migracijama, aktu, da. Da mi moramo primiti u Hrvatsku imigrante koji su došli na obale Španjolske i na obale Italije. Ili platiti po svakom tom čovjeku, ako ga ne želimo, primiti 20.000 eura. Ali ništa se o tome ne čuje baš previše u našem javnom prostoru. A zato što im nije u interesu o tome progovarati. Ali je Europska unija, odnosno Europska komisija, pa onda Europski parlament, donio taj akt. I on će se početi provoditi kroz 2 godine. Sad ja moram pitati, je li ti migranti žele doći u Hrvatsku? Ne žele. Oni žele u drugu zemlju. Jesmo li ih mi zvali? Mi ih nismo zvali. Zašto bismo mi onda za njih plaćali ili zašto bismo ih mi primali? Kad ih ni mi nismo zvali, niti oni žele biti kod nas. Pa neka idu u zemlje koje su ih zvale, tamo gdje koji su htjeli da oni budu njihova jeftina radna snaga. Mi ne želimo imati, nije na takav način pravedno uopće definirati migracijske politike. Druga stvar, mi zaista želimo da na kritičnim točkama na našoj granici bude vojska. Znači, meni nije normalno ovakva migracijska, ovakva politika prema i legalnim i ilegalnim migracijama koju provodi Europska komisija, Europski parlament. Meni nije normalna. Dakle, na sučeljavanjima meni dolazi ljevičar i govori da je najveća pogreška Europske unije što nije stvorila siguran put migrantima u Europu. Ne, stvorila ga je. To su granični prijelazi. Svaka država ima granične prijelaze. Zašto ne prelaze preko graničnih prijelaza? Zašto ne pokažu dokumente ili ne legitimiraju? Mislim, ja ne mogu razumjeti sklop mentalni takvih ljudi. Dakle, vi imate sada situaciju u kojoj doslovno imate 37,5 milijuna ljudi, zaključno sa 31.12.2023. 37,5 milijuna ljudi u Europskoj uniji bez državljanstva Europske unije. To vam je gotovo 9%. Koje je došlo u zadnjih 5 do 10 godina. Ako vi niste integrirali te ljude, vi ćete imati u konačnici socijalne nemire. To vidite danas u Francuskoj, u sred bijela dana gdje obijaju bankomat i razbijaju vrata od banke. Oni imaju potpuno drukčiju kulturu, potpuno drukčiji identitet. E sada, kako mislite da bi se takvi ljudi koji dolaze iz takvih nekih kada vi onda prilagodili nama? Kada vi uključite kršćansku baštinu, moraju se mijenjati politike. A kada su promijenjene politike i smjer politike, onda to se odražava na sve segmente. To se odražava na odgojno-obrazovni sustav. To se odražava na zdravstveni sustav, to se odražava na poljoprivredni sustav, na apsolutno sve sustave, jer je onda u tom trenutku čovjek u središtu tih politika i zaštita naših vrijednosti. Dakle, mi se onda ne trebamo stidjeti naših kršćanskih korijena, niti toga da mi želimo da postoji, da se promovira i čestitost, i skrb za druge, i uvažavanje drugih. Dakle, to su sve vrijednosti koje potječu iz kršćanske baštine. One će se reflektirati u našim politikama. Dakle, ne može se dogoditi da, na primjer, vi opteretite strahovito jednog poljoprivrednika administrativnim propisima, visokim cijenama zelene navodne energije, a te politike guraju aktivisti plaćeni od velikih korporacija, da bi na kraju naši poljoprivrednici gasili svoja obiteljska poljoprivredna gospodarstva i da bismo zbog toga uvozili skuplju i lošiju hranu na naše police. Zato što je netko maknuo čovjeka iz središta, marginalizirao ga i proglasio ga štetnikom. U tom trenutku, kada čovjek bude u centru, u fokusu tih politika, kada se propiše upravo na normalan način, uvažavajući kršćansku baštinu koja govori da je čovjek centar djelovanja politika, jer to vam isto govori kršćanska baština, onda će se morati posložiti drukčije ta zelena politika. Ona će trebati odgovarati poljoprivredniku, a poljoprivrednik će trebati odgovarati za okoliš. To je normalna logika.
A, gospodine Petrov, to je samo jedan primjer. To je sve super ovako kako to vi objašnjavate. Ali zar vi stvarno mislite da vlade upravljaju državama? I što se mene tiče, ja sam svjestan da u ovom trenutku multinacionalne korporacije imaju strahovit utjecaj. Ali ako je netko tko je izabran voljom naroda, čestit, odgovoran, drži do svog obećanja, do svoje riječi i želi dobro svom narodu, on će upravljati bez obzira na pokušaje kojima pokušavaju utjecati te korporacije. On ima tu mogućnost. Meni je jasno da, zato što smo članica Europske unije, u mnogo čemu Europska unija diktira određenu legislativu koja se provodi, određene zakone koji se provode, ali upravo zato mi želimo otići u Europski parlament, otamo djelovati, upravo zato želimo uključiti kršćansku baštinu, jer u konačnici i te korporacije morat će poštivati zakone. A kad se stavi kršćanska baština u te temeljne ugovore, onda će i zakoni biti drugačiji i okrenuti ka čovjeku u svim segmentima našega života. Hoće li u Europi, odnosno, a da nije to sad samo ukrajinsko tlo, prije izbiti rat nego što ti kršćanske vrijednosti budu zapravo implementirane? Ne, ja bih rekao prije vraćene na svoje mjesto, tamo gdje pripadaju. Na prvotne postavke. Tako je, tamo gdje pripadaju. Da, bojite li se rata? Mislite li da će rat na našem području? Mislim da živimo na samome rubu eskalacije sukoba. Ne bih volio da se to dogodi, jer niko na ovom svijetu to ne bi volio, ali je jako izazovno vrijeme. Gledam sad i ove stvari zadnje koje se događaju i u Ukrajini i to što Rusi po ovome svemu nemaju namjeru stati. A i Biden je dao zeleno svjetlo. A Biden je dao zeleno svjetlo za granatiranje ciljeva u samoj Rusiji, tako da čeka nas vrlo izazovno vrijeme. Da. Najblaže rečeno. Ne bih sad da ispadne po onoj selo gori, a baba se češlja. Mi onim divnim, zapravo pravim ljudskim vrijednostima, kršćanskim vrijednostima razgovaramo i njih pokušavamo, dakle, promovirati, a u stvari puno opasnije stvari nam se spremaju. Pa ja mislim da je bitno djelovati u svakom sektoru paralelno, ne jedno po jedno, jer će nam puno vremena proći. A s druge strane, ne mislim da naša inicijativa odudara čak i od paralelnog djelovanja vezano za agresiju Rusije u Ukrajini, jer i tu ćemo se onda voditi u tim politikama kršćanskim djelovanjem, odnosno onakvim djelovanjem koji je usmjeren ka dobru čovjeka. Ja vidim da nekima strahovito smeta ovaj pridjev kršćanski. Ja bih volio opet podsjetiti, nije to nešto što je isključivo, nego upravo što je uključivo. Jer ako ćete živjeti takav način života, ako ćete živjeti i bašteniti te vrijednosti, da vi morate biti dobri prema svom bližnjemu. To je smisao svega. Vi morate biti dobri prema svom bližnjemu. Vi morate biti uključivi. Ako vi osobno te vrijednosti živite, a nema razloga da ih ne živite ako se za njih i zalažete, što onda uopće radite u politici? Trudim se činiti politiku boljim i trudim se djelovati za dobro ljudi. A u ostalom, u konačnici, valjda ću se jednog dana moći vratiti kući pa reći svom sinu ili svojim sinovima, evo, zbog toga sam izgubio određeno razdoblje svog života. Ja se mogu okrenuti sebično sebi i svojoj obitelj, da se tu odmah razumijemo. Ja to mogu. Moji roditelji, i iznimno sam im zahvalan, dali su mi mogućnost da se školujem, da završim fakultet, gdje zbog takvog fakulteta mogu birati gdje ću raditi i mogu birati koliko ću zaraditi. Ali ja ne vidim smisao svog života u tome da se ja sebično okrenem sebi, svojoj obitelji, njima osiguram kuće, auta i ovo i ono. Niti će oni to znat cijeniti. Rijetko kad dobijete u dotu na dar
vi znate vrijednost toga. Niti sam njima omogućio da se iščeliče, da se nauče boriti u životu, da nauče šta je vrijedno. Dao sam im potpuno krivi smisao života, jer ako ja njima osiguravam materijalno, oni, a ja sam njihov model iz kojeg oni uče ponašanje, onda sam njima zapravo rekao je materijalno je bitno. Mi pokazujemo svojim djelovanjem, svojoj djeci što je bitno. Ja ne mislim da je materijalno bitno. Ja mislim da je upravo zalaganje za opće dobro ono što je bitno. A u konačnici, kada se promijene stvari na bolje, taj dio će vam razumjeti djeca, jer će jednoga dana oni nositi vaš obraz. Ja vam zato ne razumijem ljude koji uđu u politiku pa kradu i misle da će se to zaboraviti. Mislim, njihovo prezme, možda ušli u politiku. Njihovo prezme će nositi i dalje njihova djeca. Njihovu djecu će u konačnici biti stid do kraja njihovog života, ne kraja života njihovih roditelja. Dobre teme sad otvarate, ali samo da završimo nešto oko ovih mogućih ratnih sukoba. Ministar Anušić najavio je obavezni vojni rok od 1. siječnja. Rekao je da neće biti ni jednostavno. Prekjučer je to rekao. Ja mislim da je dobra stvar uvođenje vojnog roka. Dobro, ali to vas nisam htjela pitati. Ali mislite li da se to zapravo uvodi kako bi se, a od toga ljudi strahuju, naše mlade ljude slalo na nekakva ukrajinska ili druga bojišta? Naše mlade, ukoliko se bude pitalo Most, se neće slati na ukrajinsku frontu. Znači, to se neće dogoditi. I mi ćemo učiniti sve da se to ne dogodi. A ja ću vam objasniti zašto. Ne želim da bilo tko, ne želim uzimati u usta imena određenih političara. Pa ću ja biti namjerno načelan, ljudi će shvatiti. Ne dam nikome da zbog svoje osobne ambicije i svoje osobne političke karijere drži Hrvate taocima. To se neće dogoditi. Dakle, mi smo članica NATO saveza. NATO savez koordinira obrambene aktivnosti u svim državama članicama Europske unije. Nema što bilo koji političar individualno, od Makrona pa dalje, govori da se treba slati. Ako se bude trebalo slati, to znači da je Rusija udarila na članicu NATO saveza. E pa onda člancima u NATO savezu, NATO savez je dužan braniti. I to je tada u redu, ali tada sudjeluju svi. To nije tada stvar politike, nečije karijere. Vi se trebate braniti, vi trebate biti solidarni. Dobro, ali što ako NATO kaže, evo, dajte jedan kontingent vaših vojnika, ne znam, u Ukrajinu, NATO, ili u Poljsku, ili NATO na Baltik? NATO neće ući u rat, osim ako nije napadnuta članica NATO saveza. I ono što je normalno, mi smo ušli u NATO upravo zato da bismo se osjećali sigurnima, jer znamo da ako slučajno u tom trenutku neko napadne Hrvatsku, da nećemo kao 1990. biti sami, nego će nas se štititi. U redu je da u tom trenutku kada smo mi u NATO savezu i netko napadne neku drugu državu članicu, da i mi štitimo i mi pomognemo. Ali ne dam da netko šalje hrvatske vojnike na ukrajinsku frontu bez NATO saveza i zbog svojih političkih potreba. Ali s NATO savezom da. U tom trenutku je napadnut tako. Mislim, NATO Ukrajina savez, nije još... Znači, stvari su vrlo jednostavne. Da. Ako je NATO savez napadnut, on se treba braniti i svi trebaju pomoći. Ako NATO savez nije napadnut, onda hrvatski vojnici neće nigdje ići. Ali je logično, ako je NATO savez napadnut, da u tom trenutku hrvatski vojnici kao dio NATO saveza trebaju braniti i sebe, jer braneći neku drugu državu, brane sebe. Da, tu se neću složiti s vama, ali dobro, to valjda smo tako potpisali. Tako smo potpisali. Da. I mislim da je u redu taj dio poštivati, možemo se razlikovati, ali kažem vam, ja gledam sada izjavama... Zapravo nije to složiti se s vama, nego uopćenito razmišljam na način kako razmišlja prosječan naš čovjek. Dakle, zašto bi Hrvati išli igdje ratovati, ali eto tako. Ne, ja se ne slažem. Opet se vraćamo na one da vlade ne upravljaju državama. Ne, ja se ne slažem s tim da Hrvati idu negdje to drugo, sam razumjela, da. Drugo ratovati. Ali ako smo napadnuti, onda se trebamo braniti.
ne dam, i ponovit ću po stoti put, ni Macronu, ni nekim lokalnim političarima hrvatskim, da zbog svojih karijernih potreba upućuju Hrvate na ukrajinski front. Neće se dogoditi, dogod se bude Mosta pitao. Iza nas je Dan državnosti. Predsjednik Milanović to baš, rekla bih, 30. svibnja, nije mu neki datum koji mu je, barem tako ispada, bitan. Kako bi danas zapravo trebala biti jedna prava državotvorna politika po vama? Politika u kojoj bi i predsjednik države, i predsjednik vlade, i predsjednik sabora trebali ostaviti svoj ego sa strane, svoje osobne sebične potrebe sa strane i u ključnim interesima, dugoročnim interesima i potrebama Hrvatske se znati dogovoriti. Tako bi trebala izgledati politika Republike Hrvatske. Što hoćete reći, da tri ega vladaju? Ne, u ovom trenutku su tri ega razlog zašto Hrvatska nema dugoročnu razvojnu politiku. Dakle, predsjednik, premijer, šef sabora. To je tako. Čak i šef sabora koji ovako prilično uključivo djeluje. Pomirljivo nekad. Pa se slažem da djeluje, ali nisam ga još nikad vidio na Pantovčaku, niti Zorana Milanovića u saboru. Tri ega, znači sad smo ih spomenuli, ali odmah će reći ljudi da u ovim, odnosno na kraju parlamentarnih izbora, moramo se mrvicu toga dotaknuti, su radile sujete i ega, pa i vas, pa niste htjeli tako s Domovinskim pokretom, iako vas je zvao. Ljudi su vas tu prilično prozivali, rekli su da kako je to razmišljanje, da biste radije išli s ljevicom nego s Domovinskim pokretom. Da. To je priča Domovinskog pokreta. E sad, vi trebate znati, i građani trebaju znati, ali bit ću tu vrlo jednostavan. Domovinskom pokretu je bilo u interesu ući u vladu zbog svojih privatnih poslovnih interesa. Ja znam da je ovo jako ružno i meni je žao ljudi koji su dali glas Domovinskom pokretu danas se osjećaju jadno jer se osjećaju prevareno. Ja taj dio razumijem i onda im je jako teško čuti. Nažalost, moja je pozicija takva da ja nekada moram, bez obzira što je bolno, reći kako stvari stoje. Iako bi najradije volio šutjeti o drugima, jer mi se ne priča o drugima, jer mi se gadi pričati o drugima. Ali nema veze. Dakle, Domovinski pokret je htio ući u vladu. Imali su namjeru tada, ja sam uvijek govorio, ko im obeća sektor energetike, taj će s njima složiti vladu. Je li to danas tako? Tako je. Oni su pričali o tome da će kulturno-ideološki promijeniti Hrvatsku, nisu dobili niti jedan resor da bi to mogli napraviti, od toga su dakle odustali. A za potrebe vlastitog rasta, oni su cijelo vrijeme, za vrijeme kampanje, pozivali da Most ide s njima. Koliko je to bilo ozbiljno? Govori o tome da su podizali kaznene prijave protiv nas pred kampanju. Da, to smo I moje pitanje vama, biste li vi ušli u poslovni odnos, osnivali tvrtku, obrt, udrugu, što god, sa osobom koja vas javno zove da joj se pridružite, a onda podigne kaznenu prijavu protiv vas. Koliko je to ozbiljno? Ali gledajte kako su se HDZ i DP pljuskali u kampanji, pa su eto sad zajedno. Zato što su prevladali poslovni interesi i osobni interesi. Ja ne vidim tako politiku. Dakle, za mene, vi trebate prvenstveno djelovati u interesu svakog čovjeka koji vam je dao povjerenje. I iz tog razloga, kojeg ste vi sada spomenuli, iz tog razloga sam ja njima ponudio nakon izbora da zajedno napravimo i provedemo set zakona koji će koristiti građanima. Gdje onda oni neće pogaziti svoju riječ, jer su oni obećavali da neće s HDZ-om, pogotovo ČIP. Ok, dajemo vam mogućnost da ne pogazite svoje obećanje, da se vlada ne pravi niti sa HDZ-om, niti sa SDP-om, niti s Možemo. Uopće ne pravimo vladu. Ajmo konstituirati sabor. Ajmo donijeti zakone koji su dobri za sve ljude u Hrvatskoj. I nakon toga idemo na izbore. Ajmo provesti ustavotvorni referendum, jer ga sabor može propisati. Uopće se ne treba onda skupljati potpise. Ajmo provesti ustavotvorni referendum tako da manjine, odnosno predstavnici manjina više
više ne mogu trgovati oko vlade i oko državnog proračuna. Neka se bore za interese pripadnika nacionalnih manjina u Hrvatskom saboru. Nemaju pravo na ovakav način trgovati. I sve je to bilo ponuđeno iz ovog razloga kojeg ste vi rekli. To je bilo ponuđeno Domovinskom pokretu. Oni su to odbili i otišli u vladu. I time poništili svoja obećanja. Ja znam da je jako teško to ljudima čuti. To, nažalost, tako, mislim, od toga se ne može pobjeći. Ja bih volio zbog Hrvatske, ja bih stvarno volio zbog Hrvatske da to ne ostane na ovome, da oni pokušaju nešto promijeniti. Ali je iz ovih stvari vidljivo... Sjećate se prvog predsjednika Tuđmana koji je rekao i s crnim vragom samo za Hrvatsku. Pa mislim... Za Hrvatsku. A za Hrvatsku? Da. On je rekao za Hrvatsku. On je rekao za energetiku. Mislite on je da rekao je za, to on je rekao riječ. Za Hrvatsku. I Franjo Tuđman jest u tome bio veličina. On je stvarno ujedinio. Dakle, on je stavio sujete i svoj tako ego je. Po strani. Ovdje, jer je cilj bila Hrvatska. Strane, tako je. S naše strane nije bilo ega. Nije bilo sujete. Da je bilo ega ili sujete, pa ne bi ja pozivao Domovinski pokret kad sam prepoznao priliku da se može nešto napraviti dobro za ljude u Hrvatskoj. I dalje taj neki ego koji je kao trebao biti razlog što nismo išli skupa postoji. Onda ih ne bi pozivao. Dakle, nije ni prije bio u pitanju ni ego ni sujeta. Ja sam htio odraditi nešto dobro za Hrvatsku. A oni su birali neke druge interese. Nažalost, to je... I onda stalno vas, odnosno Most, tetoše epitetima kako ste zapravo stranka koja paše biti u oporbi. Ne. Jer se ne želite izložiti. Čemu? Pa recimo tome da vladate, pa onda nekakvim potezima. Mi smo se izložili dva puta, pa su nas onda zbog toga napada. Dobro, i to vam poprilo. To vam je karma. Dakle, kako javni god da okrenete... Javni bilježnik i to. Kako god da okrenete, ne valja. Ne, ne. Svaki put. Za nas vam je stvar vrlo jednostavna. Tamo gdje imamo priliku napraviti dobro za čovjeka, običnog čovjeka u Hrvatskoj, tamo idemo. Mi smo pretpostavili dva puta da ćemo pokušati učiniti sve. I sada to napravili kad smo ponudili Domovinskom pokretu nakon izbora da se konstituira Sabor. Isti je motiv, isti je razlog. Tamo gdje možemo učiniti dobro. Ja ne izbjegavam niti odgovornost, niti volim hladovinu. Ja jednostavno nisam takav čovjek. Ja osobno nisam, ja volim raditi. Znači, ja nisam čovjek koji voli hladovinu, koji sad tamo čeka 4 godine. Znači, meni se to ne da. Mislim da Hrvatska gubi vrijeme. Ali ono što ne mogu, i zašto ja nisam trenutno u vladi, iz razloga što ja ne mogu pristati na lopovluk. Jednostavno ne mogu. Dakle, ja ne mogu se složiti s tim da se mora birati između dva zla, jer dođu ljudi i kažu, pa evo, prihvati lopovluk, ali učini dobro. Odnosno, spriječio se neko veliko zlo pristajući na malo zlo. Ili budi u vlasti da mijenjaš tu vlast. Da, to je ono. Ok, moje pitanje, a zašto treba biti lopovluka? To je moje pitanje. Ali pristani na lopovluk. Znači, ispada ovako, conditio sine qua non je lopovluk. To mora biti. Po ovoj logici, lopovluk mora biti. E sad se mi dijelimo. Oni koji pristaju na lopovluk da bi učinili kao nešto više i oni koji ne pristaju na taj uvjet da bi učinili nešto više. A ja vama moram reći, put u pakao je popločan dobrim namjerama. I trenutku kad vi se složite sa jednom lošom stvari, ona vodi u drugu lošu, u treću, u četvrtu lošu stvar. Vi ne završite dobro. Zato se nikada ne bira između dva zla. Bira se između zla i dobra. I za mene uvjet ne može biti lopovluk. Jer to je uvjet u mafiji. Hoćete znači, reći vi da je... želite pristupiti mafiji. Vi morate prvo učiniti kazneno djelo. To je inicijacija. Znači, prođete inicijaciju, napravite kazneno djelo, oni vas mogu ucjenjivati, onda ste dio mafije. Je li DP sad pristupio vlada, mafiji? Pa zato ja želim reći, je li naša vlada, ja postavljam to pitanje, je li naša vlada upravo to, jer zato što u ljudi, u glavama ljudi, treba postojati složnost oko lopovluka. Ne pristajem na to. U trenutku kada ja vidim
da se HDZ ili bilo koja druga stranka koja je na vlasti spremna odreći lopovluka, stvarno boriti protiv korupcije, maknuti taj korov iz našega društva, iz naših institucija, ja ću u tom trenutku pomoći svojim djelovanjem koliko bude mogao takvoj vlasti. Dok ja ne vidim taj interes, dok ja vidim prikrivanje korupcije, klijentelizma, kriminala, da ja ne mogu pristati na to. To je vrlo, stvari su jednostavne. Dajte mi odgovorite, je li onda DP pristao ući u pakt s mafijom? Što se tiče DP-a, možda u njihovim glavama ili za potrebe vlastitih opravdanja oni smatraju da mogu učiniti nešto pristajući na žmirenje. Jer je nas pozvao tadašnji i sadašnji predsjednik vlade da mi, kad je bilo ono o Agrokoru, da mi zažmirimo, odemo zapaliti cigaru, odemo u WC. Ne vidimo, jednostavno pravimo se da se ništa ne događa. Šta je to? Neka ljudi sami procjene. E sad oni misle da će s tim sistemom možda u nekom dijelu oni nešto napred. Ali ja ću vam objasniti kako to sada izgleda. Pa evo neki dan je vlada u kojoj je Domovinski pokret, koji je navodno ušao u vladu želeći mijenjati HDZ da izbriše rodnu ideologiju, da ideološki i kulturno promijeni Hrvatsku, da je vrati tamo na svoje izvorište, pa ista ta vlada i Domovinski pokret je digao ruku za to, šalju rodne eksperte. Znači, vlada je na sjednici vlade izglasala odluku u kojoj za potrebe jedne misije, nebitno sada da ne opterećujem dodacima, šalju rodne eksperte. Članovi Domovinskog pokreta u vladi digli ruke za to. Je li u pitanju nesnalaženje u vremenu i prostoru? Je li u pitanju to što nisu proučili dokumente? Neznanje ne abolira. Dakle, ako ste prihvatili nešto raditi, vi s tim trebate biti upoznati. Za to postoji odgovornost. Ok, ja ih pozivam, ako nisu znali, ako im se dogodila pogreška, da bolje čitaju dokumente idući put. I ovo što ja sada govorim, to vam izašlo već u medijima zadnjih nekoliko dana. Dobro, ali neki ljevičari, odnosno neki sa ljevice su vas optužili da zapravo preko djece ponovno želite raditi, čini mi se gospodin Flego, raditi problem. Ta isti Flego je u Europskom parlamentu prije nekoliko mjeseci molio Europski parlament da djeluje protuustavno u Republici Hrvatskoj. I on će mene učiti čemu? Toleranciji, uključivosti. Dakle, on je podržao LGBTQ, već kako se zovu sa tih 100 dodataka, zajednice, i tražio je od Europskog parlamenta da se isto to provede u Hrvatskoj. Jako dobro zna da u Hrvatskom ustavu stoji da je brak zajednica muškarca i žene. On ne poštuje hrvatski ustav, ne priznaje hrvatski ustav, ne priznaje većinu u Hrvatskoj koja je na referendumu se izjasnila da vidi brak kao zajednicu muškarca i žene. Nikoga ne priznaje, u Europskom parlamentu govori jedno i onda dolazi mene učiti demokraciji. Neprijatelju, demokracija počinje i počiva upravo tu. Je li možeš prihvatiti većinu na volje naroda u gdje ti živiš? Možeš, ne možeš. Što to znači? To je demokracija. Što to znači? Da nemamo samo jednog kršitelja Ustava, imamo ih više? Pa imamo ih više, imamo sve one koji ne mogu prihvatiti Hrvatsku onakva kakva jest. A Hrvatska u svom većinskom dijelu jeste radišna zemlja koja drži upravo do ovih kršćanskih vrednota. Nekad ih naziva tako, nekad ne, ali ih osjeća tako. Sad kad ste spomenuli tu radišnost, nedavno su maturanti, odnosno generacija maturanata, proslavili su završetak svog srednjoškolskog školovanja, pa sam na nekim transparentima vidjela odemo mi van, neka vam rade stranci. Prvo pitanje, što će oni vani biti nego stranci? Drugo pitanje, što, evo, znam da ne volite kao psihijatar o tome, ali što vi mislite zapravo, u kakvom se situaciji sada nalazi to naše društvo?
Pa iskreno ne baš u bajno. Ma, a tko je za to kriv? Svi oni koji javno djeluju i koji imaju mogućnost, zbog svoje javne uloge, imaju mogućnost djelovanja na druge, utjecanja na druge ljude. I svi oni koji su zadnjih 20 godina donosili zakone i određene javne politike. Može li se to, gospodine Petrov, ikako promijeniti? Taj može. Mentalni sklop? Ne, može se. Ja vam... Kako? Vaša zemlja je zapisana u vašem genetskom kodu. Vi od nje ne možete pobjeći. Vi je volite. To što će netko reći, ja ne volim svoju zemlju, ja je želim zaboraviti, ja želim pobjeći. Ne, on je izrevoltiran. Njega boli ono što se događa u njegovoj zemlji. I to je razlog zašto on odlazi. A ne zato što ga nije briga za njegovu zemlju. Kada takve osobe vide da se u našoj državi stvari počele mijenjati na bolje, ti ljudi će se vratiti, nešto će ih vući. Oni ne mogu zaboraviti svoje korijene, zato to jesu korijeni. Oni ih ne mogu zaboraviti, oni će se vratiti. Ali vi trebate ljudima to ponuditi. Vi trebate ljudima ponuditi rješavanje pravosuđa i rješavanje korupcije. To su dva glavna razloga zbog kojih ljudi odlaze. Treći razlog koji trebate ponuditi su bolja radna mjesta. Pa kako možete imati bolje plaćena radna mjesta ako ste širom otvorili vrata i ušlo vam je 130.000 radnih, stranih radnika koji su vam oborili cijenu rada i zabetonirali niske mirovine. Kako vi možete ponuditi bolje plaćena radna mjesta? Zar ne biste prvo trebali ispitati potrebe tržišta ondje gdje je potreba, a nema takvih hrvatskih radnika, vi uvezite stranu radnu snagu, pa nećemo kolabirati u gospodarstvu. Ali ja ne vjerujem da pored svih ljudi u Zavodu za zapošljavanje nigdje nije bilo naših ljudi. Ne bilo je, samo je njih su ovi trebali platiti skuplje. Onda je država rekla, amo širom, otvorite vrata, uđite, neka naši sele negdje drugo. Ali znate što je tragično zapravo u cijeloj toj priči? Taj silni odlazak naših ljudi van se tumači kao otvorenim europskim granicama, evo ušli smo u EU, i kao da nitko na to, o tome nije razmišljao. Dakle, čini se da u ovoj državi nitko ne razmišlja 10, 20, a kamoli 30 godina unaprijed. I to je bolna istina i to vam je... I to je ono što sam rekao, na koji način bi visoka politika trebala funkcionirati u interesu Republike Hrvatske. Mi vam, nažalost, nemamo dugoročnu strategiju za niti jedan sektor u Hrvatskoj. Kad kažem dugoročnu, mislim vam na 10-20 godina. Svaka ozbiljna država to ima. Svaka ozbiljna država, pogotovo po pitanju svog stanovništva i onoga šta će se događati, jer je to srž, to je sve. Ima li Mađarska to primjerice? Ja sam uvjeren da ima. Koja znači, je još evropska zemlja ovako? Gledajući politike kakve provodi Mađarska, ona želi zaštititi svoje stanovništvo i svoju budućnost. Vama centar svih politika treba biti čovjek. Ok, ako vi na ovakav način tjerate ljude van, jednostavno vas nije briga za njih. Mislim, zar nije onda logično da ćemo imati 30.000 rođenih, 50.000 umrlih? Ali o tome se ne priča. Imamo strašan demografski pad. Najmanji broj rođenih je zadnju godinu, čini mi se, baš ide, tako dakle, je. Pada. Jer država ne promišlja da je najveći potencijal i najveće blago svake države čovjek. Ono još jednu stvar koju ja ne mogu razumjeti. Znači, prvo se ne slažem sa zamjenom stanovništva koja nam se događa. Drugo, ne slažem se sa lošim demografskim politikama koje se trenutno provode. Kao MOST ponudili smo cijelu demografsku strategiju sa 30 konkretnih točaka za koje vjerujem da bi okrenule trendove. Jel imamo novaca? Imamo. Pa država trenutno u prihodu je duplo više, 30 milijardi eura u odnosu na to koliko je uprihodovala prije samo 8 godina, kada je 2016. imala prihode od 15 milijardi. Znači, hoćete reći novaca za to ima? Novaca ima. Volje i želje i razboritosti nema, očito. Jer se po ovom pitanju ne pristupa
ovom pitanju se ne pristupa ozbiljno, ovom problemu se ne pristupa ozbiljno. Uostalom, oni su sada osnovali Ministarstvo za demografiju, ne znam je li imaju ured. Treba će ne znam koliko dana ili godina da se to oformi i krene raditi. A demografija vam se nalazi u svakom sektoru. U svakom sektoru vi možete napraviti određene inicijative koje će dovesti do toga da ljudi ostanu u Hrvatskoj, da se ljudi vrate u Hrvatsku koji su otišli van, da im se omoguće bolje plaćena radna mjesta. Dakle, sve se to može napraviti. Samo treba imati volje, želje i razboritosti. Znači, ne vjerujete baš u nekakav dobar rezultat ove vlade? Pa sad ste spomenuli vi morate, i demografiju. Znači, kada analizirate situaciju... Ne dajete im ni stotinu dana. Ma, održat će se oni dugo iz razloga što nisu ovo... Stotinu dana mira. Da su ovo razlozi zbog koji su oni ušli u vladu, onda bi vlada pukla. Jer se ti razlozi ne bi obistinili. Znači, neće uspjeti sve one navodne promjene koje su reklamirali da će raditi u vladi. Jednostavno, trenutno nema temelja da bi se to moglo provesti. Onome ko prati situaciju i ko razmišlja, vidjet će da je to nemoguće napraviti. Ne u 100 dana, nego u 365 dana. Ali oni se neće posvađati. Oni nisu ušli iz tog razloga. O tome se radi. Ja bih volio pozvati sve ljude da uvijek analiziraju ne ono što se govori, nego ono što se radi. Pa evo, ako na temelju onoga što je većinska stranka na vlasti zadnjih 8 godina, što je ona radila i da to svojim radom i djelima može potkrijepiti upravo ovo obećanje i nadu, ja ću reći super. Odlično. Zašto? Jer bi zbog Hrvatske volio. Ali ako gledam analitički unazad, ja se nemam za što uhvatiti da će se to uistinu dogoditi iduće 4 godine. Ja bih volio da mi pokažu argumente. Je li ja neću uvijek kritizirati. Je li određene stvari pohvaljujem? Da. Rast BDP-a pohvaljujem. To je dobra stvar. Ali rast BDP-a se događa zbog veće osobne potrošnje, a veća osobna potrošnja se danas događa zbog inflacije, zbog divljačkog rasta cijena i troškova života. Znate tko je to trebao zaustaviti? HNB. Znate ko HNB bira? Sabor. Većinska stranka. Većinska stranka. A dođe guverner HNB-a 2021. kad ga je MOST dozvao tamo jer smo prikupili potpise, upozoravamo ga na inflaciju koja ide, on kaže ne, neće, inflacija će vam iduće godine padat i mi vam nećemo ništa raditi radi ove prolaznih promjena na tržištu. I kaže inflacija će biti 2,1. Inflacija skoči na 10,7 u tom trenutku i više za osnovne potrepštine. Puno više, a ono čemu je on ostao vjeran nije ništa radio. Mi smo imali instituciju koja se trebala brinuti o cijenama, koja glavnu instituciju koja u konačnici nije ništa napravila. Jesmo li mi onda, gospodine Petrov, zapravo sve izgubili što smo mogli od te državotvornosti? Nismo izgubili. Ne. Hrvatska vam je bogata. Zamislite koliko je bogata kada, idealist. Bez obzira... Ne, nisam. Znači, ja sam vam racionalan. Zamislite koliko je bogata kada sve ove pljačke i dalje postoji. Znači, Hrvatska je bogata. Prvenstveno je bogata ljudima. I ne može se dogoditi takav rast. Pa ono što se može dogoditi, ono što se događa, mi gubimo vrijeme u kojem smo mogli rasti puno bolje. Mi živimo danas bolje, da se mi razumijemo i to. Mi živimo danas bolje nego što smo živjeli 88. I to je točno. Ono što je problem, mi smo danas, da je bilo odgovornog i čestitog vođenja države, danas trebali živjeti barem 5 puta bolje nego što danas živimo. To je razlika. Zašto se... Znači, ja nemam ništa niti protiv Bugarske, niti protiv Rumunjske. Ali ja zaista mislim da s obzirom na ono što nam je Bog dao i one strateške resurse kojima mi raspolažemo kao Republika Hrvatska, pa ja vjerujem da mi možemo živjeti puno bolje. Mi možemo biti među gornjih 10 država članica, a ne među zadnje 3 države članice Europske unije. Tu perspektivu ja gledam. Bi li našim ministrima trebalo onda povećati plaće? Ja sam vam uvijek za to
da veća odgovornost nosi veće naknade. Dakle, ako netko odgovara za cijeli jedan sektor u Republici Hrvatskoj i zbog toga ima popriličnu odgovornost, vi mu trebate dati i veću plaću, ali jako ključna stvar, ja vam ne mislim da će vam veća plaća dovesti do boljega rada. Znate zašto? Jer vi niste prvo riješili onaj ključni dio, a to je borba protiv korupcije. Dok god vi ne postavite pravila da se u našoj državi ne smije krast, da se krađa ne može opravdati, vi u tom trenutku možete povećati za 10 puta veću plaću. Taj na tom mjestu samo će imati 10 puta veću plaću i nastaviti krasti. Jer nema sankcija. Jer je nažalost, našim ljudima u Republici Hrvatskoj u konačnici postalo svejedno ili se državu potkrada. Ali kada oguglali smo. Oguglali su. Ali kada vi znate da svakoga dana, barem 3 sata od 8 sati dnevno što radite, vi radite za tu državu. Jer taj novac koji zaradite u ta 3 sata ode u državnu blagajnu. A onda iz te državne blagajne vaš novac, koji je trebao biti usmjeren u dobre stvari, netko krade, pa kad postanete svjesni da taj novac što se krade, da je to vaš novac, koji je trebao biti u konačnici kroz odgojno-obrazovne institucije, zdravstvo, mirovine, trebao biti usmjeren vama ili vašem djetetu. Kad konačno ljudi shvate da je taj novac njima ukraden, tada će se stvari mijenjati. Kad mislite da bi to moglo biti? Neko kaže da je potrebno prvo dodirnuti dno, kao što ne znam, nekada narkomani ne mogu drugačije odustati od vlastite ovisnosti. Možda budemo imali sreća pa budemo imali Božju intervenciju. Možda se dogodi klik. Jednostavno, možda odrastemo i sazrijemo, jer ipak smo mlada demokracija, možda u konačnici shvatimo analitički, iako je to teško vjerojatno, ali je moguće, da shvatimo da čemu sve ovo vodi i da ove stvari moramo promijeniti, da je to početak građenja jedne drugčije bolje države. Ajmo samo malo pred kraj, nekoliko pitanja. Biste li prekopali Jasenovac? Što se tiče Jasenovca, mislim da su vam podaci koji dolaze iz ozbiljnih izvora vrlo jasni, da bi utvrdili da priče koje smo mi učili u školi ne drže vodu. Mi, govorim za generacije koje su bile u osnovnoj školi za vrijeme SFRJ. To je onih 700.000 žrtava. Tako je. I tu vam pokazuju jasno ozbiljni podaci, za to vam nije potrebno prekopati Jasenovac. Ti podaci su višestruko manji. Ono što bih ja volio, ja bih volio da se na ozbiljan način napravi istraživanja, da se povežu brojke, da u konačnici dođemo podataka, ne samo u Hrvatskoj, nego i drugim članicama, bivšim članicama SFRJ, da konačno dođemo do pravih brojki. Ja znam, sad će neki su izlazili u javnost i rekli, ne mogu se naći, znate, ako i krenete kopat, nećete naći kosti, nabavljen je tamo neki stroj koji melje kosti, mislim. Brojke gdje vi znate koliko je ljudi živjelo do 1940. u Hrvatskoj i u drugim područjima, brojke koje se vidi poslije, podaci koje imate za vrijeme i NDH i rata, usporedite brojke. I onda će se otkriti da to i nije bilo tako. S tim da ja moram naglasiti jednu stvar kao čovjek. Ja vam ne opravdavam niti jednu žrtvu. Jednu jedinu. Odnosno zločin. Da, ispričavam se, ne opravdavam zločin. Ne mogu podnijeti da postoji razlog da se može opravdati zločin. I žao mi je apsolutno svake žrtve. Znači, to se ničim ne može opravdati. Da je jedna bila u Jasenovcu, da je samo jedna bila, a nije bila jedna, ne može se opravdati. Za mene vam je taj
totalitarni režim bio totalitarni isto kao što je bio i komunistički totalitarni režim. Jednom i drugom su se gušile slobode i ubijali ljudi. Ali ono što, na što ne mogu pristati je da se namjerno izvrću brojke kako bi se nešto pokazalo crnim, katastrofalnim, da bi se podrivalo vrijednosti. Ne, treba osuditi svaki zločin. Bez obzira koliko bio velik. I nazvati stvari svojim imenom. Totalitarni režim. I komunistički i ustaški. To su totalitarni režimi koji nisu prihvaćali slobodu. Mislite li, a danas mnogi govore kako opet nekakav nacionalizam i desnica strašna prijete Hrvatskoj, kako su desničari došli na vlast. Mislim, meni je to malo smiješno jer hrvatska desnica je kao rogovi u vreći, pod broj jedan, jedna s drugom ne može, to smo vidjeli kod vas i kod DP-a i kod drugih. Mi možemo, samo trebamo to raditi na čestitoj osnovi. Dakle, bez lopovluka da se ne vraćamo. Čestita osnova i sve možemo. Dobro, mislite li da danas... Sve što je ljudi. Prijeti li danas Hrvatskoj nacionalizam? Nacionalizam? Da, stalo s time prijeti nacionalizam, desnica. Što je nacionalizam? Pa vi mi odgovorite, da. Je li, sad ja moram postaviti pitanje, je li nacionalizam pojam u kojem vi volite svoju državu i stalo vam je do vaše države? Meni je strahovito stalo do moje države. Ja ne opravdavam to da ja širim to na način da uzrokujem patnju, provodim agresiju na neke druge države. Ja volim svoju državu. Sam li ja zbog toga nacionalist? Ne razumijem. I zbog čega, ako gledamo korijen riječi... Zašto da se onda konstantno ako, s time plašim? Ako gledamo korijen riječi nacio, narod, onda je to možda netko tko voli svoj narod. Ja ne vjerujem, znači, ja ne želim zlo nikome. Ja želim dobro svakome. I želim dobro svojoj domovini. Ne znam kako to može ugroziti osjećaje nekoga drugoga. Ali ja mislim u konačnici da bi svatko tko živi u Hrvatskoj trebao voliti tu svoju Hrvatsku. Ja zaista to mislim. Vjerujem. Sve im je dala. Kako možete onda biti neodgovorni i sebični? Neki kažu da više ona klasična podjela ljevica desnica ne postoji, nego da postoji suverenisti. Postoji podjela. Okay. Postoji, to vidite na flegi, to vidite na flegi, to vidite na mostu. Postoji jasna vrijednosna podjela, koja meni iskreno... Jel vas možda živcira ja to u nekom? Ne, mene ne živcira. Ja prihvaćam da Walter Flego misli da volja hrvatskih građana i ustav koji su oni promijenili na referendumu da je brak zajednica muškarca i žene i da to njemu ne odgovara. Ja mogu prihvatiti da to njemu ne odgovara. Ono što ne mogu prihvatiti da on ne poštiva volju naroda koja je izražena kroz taj referendum. Ja mogu prihvatiti da postoji netko različit od mene, ali ono što mi je teško za prihvatiti, što ti isti ljudi su prema meni isključivi. Znači, ok, ja nisam prema njima isključiv, ali ja znam kako diše većinska Hrvatska, ja želim takvu većinsku Hrvatsku očuvati, meni je stalo da mi zadržimo svoj identitet, kulturu, način života, jer onda ćemo i iduće generacije moći odgajati u tom duhu koji je zdrav. Pa mislim, zar nije normalno da vi možete sa sigurnošću, samo karikirati stvari do kraja, zar nije normalno da vi možete sa sigurnošću dječaku reći da je dječak, a nije djevojčica? Amo gledati šta je normalno na ovome svijetu. Ono što mene žele ti isti uvjeriti, Walter Flego i ekipa, da ako osoba sa 12-15 godina nije sigurna je li dječak ili djevojčica, da će oni njemu hormonalnu terapiju zaustaviti njegov seksualni razvoj, pa će oni sa 18 godina dokučiti jesu li muško ili žensko. Dajte, ljudi. Meni je bilo genijalno kada sam slušao jednoga poznatog psihologa koji je govorio kako u njegovo vrijeme nije bilo puberteta. Znači, oni nisu znali šta znači biti tinejdžer. Jer u trenutku kada su stasali sa 13, 14, 15 godina, išli su raditi.
Ok, ja ne govorim da mi trebamo imati takvo vrijeme. I ja mislim da je psihoseksualni razvoj jako bitan, ali zdravi psihoseksualni razvoj, a ne ovo što oni nama žele ponuditi, a to je da vama ni biološki spol nije siguran, koji je određen začećem. Ne rođenjem, nego začećem je određen. Genetski kod vam. Ja ne govorim o rubnim, izuzetno rijetkim sindromima, izuzetno rijetkim, koji se mjere jedan naprema skoro milijun. Pričala sam tu sa vašim kolegom psihijatrom Hermanom Vukušićem o tome. Pričao je on o takvim slučajima. To je rijetko, ne govorim o tome. Ali ne možete neki rijetki, granični slučaj preslikati na cijelu populaciju i reći, e sad je sve dopušteno zbog ta... Ne. Amo sve stvari staviti na svoje mjesto. Dobro, što vi mislite? Meni vam to nije normalno i ja taj dio ne mogu prihvatiti. Dobro, ajmo ja sad ovako. Ja volio da svi prihvate ono što je u konačnici odredio narod kroz referendum. Što vi I mislite? To je početak i kraj svega. Okay, obitelj je zajednica muškarca i žene. Okay, ali dajte samo da se malo vratimo na ovo. Jesi muško, jesi žensko, pa sam si odaberi. Zašto se to na takav način strašno promovira? Zbog čega po vama? Kome je to u interesu? Onima koji žele atomizirati društvo do doslovno individue, a ne žele očuvati obitelj. I tu vam je vrlo jasan razlog. Vi kad imate, neko će reći, ne žele oni dirati obitelj. Zašto bi dirali obitelj? Jer ljudima logika govori, pa je neš dirati obitelj. Obitelj je bitna. Da, nije normalno. Ali upravo zato što je obitelj bitna, za njih je bitno da obitelji nema. A zašto je obitelj bitna? Znači, kada uzmete i moju struku, kada uzmete psihologiju, sociologiju, obitelj je bitna jer vas obitelj uči vrijednostima. U obitelji vi imate uzore od kojih vi učite i emocije, stavove i ponašanja. Vi zapravo stječete i oblikujete svoj karakter. E sad, ovisno o tome koliko je obitelj zrela, koliko je posložena, koliko je kvalitetna u svojoj komunikaciji i odnosima, vi ćete imati ili nećete imati dovoljno kvalitetne uzore da biste jednog dana imali dovoljno kvalitetne temelje unutar sebe, da biste se onda dovoljno kvalitetno ili zrelo postavljali prema situacijama i unutar situacija koje vi prolazite u životu, da biste jednog dana bili vi temelji svoje obitelji, stupovi te obitelji. Zato je bitna obitelj. E sad, ako vi srušite obitelj kao temeljnu odrednicu, onda ste zapravo uništili iduće generacije. Jer nema tko to prenijeti. Zato je bitka oko obitelj. Zato ja kažem da je jako bitno kako se Ustavu definira brak i da je to zajednica muškarca i žene. Jer vam to reflektira ne samo brak, to vam reflektira kakvi su uvriježeni stavovi o obitelji i o tim pojmovima unutar većinskog dijela hrvatskog stanovništva. Za mene su još uvijek zreli, zdravi i treba ih očuvati upravo takvim. Ovo sad nije bio samo političar Božo Petrov, nego malo i psihijatar. Dakle, uspjela sam. Dva pitanja za kraj. Kad budu predsjednički izbori, hoćete li, ako se kandidira gospođa Marija Selak Raspudić, glasati za nju? Bi li ona bila bolja predsjednica od Zorana Milanovića? Glede Marije Selak, vjerujem da bi ona bila bolja od Zorana Milanovića. Znači, glasat ćete za nju ako se gospođa kandidira? A za koga ću glasovat, to vam ovisi o stavu predsjedništva kad mi definiramo zajedno kao glavno tijelo unutar Mosta tko će biti kandidat ili koje kandidata ćemo mi podržati. Dobro, znači do tad imamo još vremena malo da vidjeti. Ako odete u Bruxelles, u Europski parlament, hoće li Most dobiti novog čelnika ili ćete moći s Mostom upravljati iz Bruxellesa? Hoće li dobiti Most novog predsjednika, ne znam, gospodina Miletića, gospodina Grmoju? Što se tiče Mosta, izbori za predsjednika vam idu krajem godine. Dakle, ja ispunjavam te 4 godine i osim ako članovi ne budu odlučili mijenjati statut, bit će netko drugi. Dakle, po statutu ja nakon 3 uzastopna mandata više ne mogu biti, to je statut Mosta.
osim ako ga članovi ne budu htjeli mijenjati, ja ću tu svakako završiti priču, bio ja u Europskom parlamentu, u Hrvatskom saboru ili negdje drugo. Znači MOST će dobiti novog čelnika. Osim ako se u tom dijelu ne bude statut mijenjao, oće neće, to će ovisiti. A dobro, niste baš putinovski raspoloženi. Ja nisam. Da. Znači ja ću vam uvijek poštivati volju članova i predsjedništva. Zato sam vam i rekao na prethodno pitanje kako će biti onako kako predsjedništvo odluči. Ja vam nisam Kim Jong-un. Ja vam uvijek volim poslušati mišljenje drugih ljudi. Miletić ili Grmoja? Ili Kujundžić ili Troskot. Kujundžić, da. Svi su dragi i simpatični, jel? Ima ih više. Neću promicati nikoga. Imamo sreću da imamo jako kvalitetne ljude, da nismo ovisni samo o jednoj osobi ili o meni, o Nikoli. Ima nas više. To je dobro. Gospodine Petrov, hvala vam. Hvala vam. Božo Petrov, šef MOST-a i kandidat MOST-a na listi ove stranke za europske izbore, ponovit ću, 9. lipnja su. Važno je na njih izaći, to ste rekli, a znamo zašto. Zbog onih 80% zakona koji se donose tamo, odnosno u Europskoj uniji, a odnose se na naše živote. Eto, dragi naši gledatelji, nadam se da vam je šef MOST-a bio zanimljiv. Bio je ovo još jedan podcast Mrežnica. Vidimo se vrlo brzo.